U ovom izdanju govorimo o razlozima stvaranja navike pušenja kod mladih. Govorimo također i o mjerama koje je neophodno poduzeti kako bi se izbjeglo stvaranje ove loše navike, zato ostanite s nama. Zašto mladi počinju pušiti? Različiti su razlozi zbog kojih će mlada osoba zapaliti svoju prvu cigaretu. Nekad će to ostati samo na prvoj cigareti, a nekad će prva biti poticaj za mnoštvo onih cigareta koje slijede. Djeca i mladi puše zbog različitih razloga. Neki puše zbog osjećaja opuštenosti koji prati svaku zapaljenu cigaretu, neki zbog radoznalosti i zabave, neki jer im se čini da je cigareta znak odraslosti i da na taj način pokazuju svoju zrelost. Znači, osjećaju se odraslijima, slobodnijima i hrabrijima u odnosu na svoje vršnjake koji ne puše. U nekim slučajevima pušenje je uvjet za društveno prihvaćanje, pa djeca počinju pušiti jer svi u njihovom društvu puše i čini im se da će na taj način biti lakše prihvaćeni u društvu. Neki tvrde kako im pušenje poboljšava koncentraciju, nekima daje osjećaj kako imaju dovoljno energije, kako može poslužiti kao zamjena za jelo, zatim kao način sticanja samopouzdanja u društvu. Dakle, i roditelji imaju jako veliki utjecaj na svoju djecu ukoliko i sami konzumiraju duhan. Vjerovatno će i djeca takvih roditelja posegnuti za konzumiranjem duhana. U sprječavanju konzumiranja duhana u kasnijoj dobi kod djece veliku ulogu ima i razgovor roditelja sa djetetom i ukazivanje na rizike i štetnosti duhana na organizam i zdravlje djeteta. Plesni klub Romantik još od davne 1989. godine je mjesto gdje Sarajlije uče moderne plesne korake i zahvaljujući njima ples je u Bosni i Hercegovini izrastao u malo viši stadij i zadobio mjesto koje zaslužuje. O godinama kvalitetnog rada svjedoče mnogobrojne nagrade, a današnje mlade naraštaje ne uče samo plesnim koracima, nego im nude i mnoge druge vrijednosti. Zahvaljujući, mogu reći i njima, ples je u Bosni i Hercegovini izrastao u jedan malo viši stadij, zauzeo je svoje mjesto koje mislim da ples zaslužuje i s te strane smo napravili zaista jako, jako puno. Veliku pažnju plesni klub Romantik posvetio je mlađim naraštajima. Uz dobru zabavu i druženje djeca mogu naučiti plesne pokrete svih latinoameričkih i standardnih plesova. Ja se zovem Leila Ljubončić, imam 10 godina, idem ovdje od septembra, ja plešem ovdje zato latinoameričke plesove, zato što mi se baš sviđaju. Ja se zovem Vanessa Demir, imam 11 godina. Ovdje treniram već 11 mjeseci. Upisala sam se zato jer mi se sviđa ovdje i volim da plešem. Počela sam da učim latinoameričke plesove jer smatram da je to najbolje za mene. Pa ovdje se puno družimo, plešemo i zabavno nam je. Pa ja se zovem Zara Karić, imam 11 godina. Treniram već oko 8 mjeseci. Treniram jer mi se to sviđa i jako volim i mislim da mi dobro ide. Bolje je da provodimo vrijeme ovdje sa svojim prijateljima plešući nego da budemo za kompjuterom ili na ulici. Plešem već godinu i pol latinoameričke plesove. Plešem zato što mi se to sviđa i zato što me privlači. Pozvala bi svoje prijatelje, prijateljice i poznanike koji vole latinoameričke plesove, koji to zanima da plešu iz razloga što je zanimljivo, što mogu naučiti nešto novo i fino se zapamtiti. Ples kod djece razvija tijelo na najbolji način jer se koriste svi mišići prilikom raznih pokreta. Djeca razvijaju sposobnost orijentacije, stabilnosti i pravilnog držanja, što je veoma važno kod djece u ovoj starosnoj dobi.